Gospodine, oslavi ove drage obljetnice, primili smo tijelo i krv Tvoga Sina Isusa Hrista, daj nam našem spečavanju. Srba što vam zvonimo, jer je srba što vam je, što ste prihvatili, da vrbite ovo, jer da mislite u slavne, nikada moje sobu, nekada promijenu. I sam tako srba što vam zvonimo, svoje ljudi, koje vode blizu mene slavstvo bolesti, da pravde ove mame i čuvame na fest, ove osobe koje je ne pomoći u mojim tegovom. Da pravde svima to pošinite na ovoga naša zapisa na njegov crkvi. Pozdravljamo da pravde svoje ovdje, a kako ovdje pristina, svima nama želi da ovo evropisko slavlje bude izvomu vidjeti Bože, da se što više suobličimo Isusom Hristom rastuti, ali i sa Hristom Isusom usluci i da se svima nama zajedno vratimo Božo u tomu. Naš treba na zemlji činiti pokoju, još je treba što da raditi, da se smatram da se ove godine da Boži za moje obraćenje. Hvala vam. Hvala. Hvala. Naša sjeva osjeća pozdravljam za pokoju, jer danas više izgledanje molite vas i vaši. Puno hvala sve. Evo, kako vam je proteklo ovih 90 godina redovništva u službi vjere? Kako vam je prošlo ovih 90 godina redovništva u službi vjere? 90 godina ovoga redovništva života je se Bogu zahvalim, osim da mu kažem Bože, hvala ti što si mi toliko uzljubio. Daj mi oče sveti snage da držim jedan dana prijeroj sebi u kuću koju je tvoj sin Isus pripravio. Hvala vam, hvala vam, dragi prijatelji, znanci, svi ovdje koji ja ne poznam. Hvala vam, a ja vam kažem od danas do svoje smrti, svi vi ovdje koji ste sudjelovali u mojoj misiji, bit ćete dionici mojih dnevnih molitava svakog dana, budite uvjereni. Kako se osjećate sa 105 godina na leđima? Kako se osjećate sa 105 godina na leđima? Pa slušajte, ja se osjećam, rekao bi sveti Pavao apostol, cruci confixus,
Kristom razapet, ali nastojim, željno, odnosno molim dragoga Isusa da mu se što više suodričim u njegovom križu, da bi mu se onda i što više suobličio i u njegovom slavnom uskrsnuću. Hvala, sretan rođendan. Hvala vam svima, dragi prijatelji, dobro, dragi znanci i ovdje meni nepoznate osobe. Ponovno hvala.